Ovaj projekt omogućuju vam Uber, Kamgrad i Kreator TV. Peta nagrada Akademskog automoto kluba Sveučilište. Natjecanje otvorenog prvenstva grada Zagreba u disciplini ocjensko-spretnosne vožnje. Poligon autoškola na Zagrebačkom Prisavlju. 22. travnja 2018. na dan planeta Zemlje. Predivno proljetno vrijeme, 5 zanimljivih ispita spretnosti, lijepi broj vozačica i vozača željnih dokazivanja. Kockica ko uvijek, super natjecanje, super dan, ispiti uvijek dobri, ekipa super. Za sad je sve kako treba. Akademski automoto klub Sveučilište još se jednom prihvatio organizacije natjecanja u ocjensko-spretnostnim vožnjama, a iako se radi o disciplini koja se odvija na relativno malom prostoru, pripreme moraju biti odrađene temeljito. Pa zapravo proces zahtjeva puno sitnica. Znači, to traje nekoliko tjedana od prikupljanja prijava vozača, od plaćanja kotizacije, pa opet ovdje prijava i provjera liječničkih pregleda, registracijskih iskaznica i takvih stvari, pa do same organizacije hrane, pića za suce, za sve prisutne i ostalo. Sveučilišni klub diči se bogatom poviješću, a izuzetno je aktivan u brojnim područjima. Klub djeluje znači od 1950. godine, kada su sa Zagrebačkog sveučilišta studenti, zapravo zaljubljenici u automobilistički sport, pokrenuli osnivanje kluba. Tako su s nama bili danas neki osnivači, to su gospodin Rade Karleuša i gospođa Brčić. Iza drugog svjetskog rata bilo je vrlo malo automobila. Grupa studenata strojarstva se odlučila da na neki način oformi neki klub u kojem bi bila autoškola da studenti mogu učiti voziti, ali i da se šire okuplja članstvo koje bi rado učestvovalo u utrkama ili u bilo kojim organizacijama, a vozila nije bilo. Dakle, u dvorištu zgrade na Trg Hrvatske Republike, broj 3, smo imali jednu šupu u kojoj smo krenuli sa malom radionom i sa autoškolom. Vremenom su naši studenti koji su radili kao gastarbajteri po zapadnoj Europi zaradili nešto novca i vraćali se nazad sa vespama, sa motorima, sa polovnim automobilima. Autoklub Sveučilište je odlučio da na neki način okupite ljude i da ih organizira. Počeli smo organizirati takozvane ocjenske vožnje, koje se vozile po periferiji Zagrebačke županije. Ljudi su imali mogućnost da se natječu i da se na neki način okupljaju, da se druže, da to ojača. Petu nagradu Akademskog automoto kluba Sveučilište došla je popratiti i Zdenka Brčić, bivša predsjednica tog kluba i istaknuta natjecateljica. Njezina ljubav prema automobilima i autosportu tolika je da bi se i danas najradije natjecala. Ja sam iz poznate automobilske obitelji, kamenar. Mnogi Zagrepčani će se sjetiti to. Moj brat je bio prvak Jugoslavije u ono vrijeme. Ja vozim od 27. godine, dakle vozila sam zadnji reli upravo na ovom parkingu koji danas ovdje radi, ima akciju, sa 86 godina zadnji reli. Vozila sam sve relije koji su bili od prvog dana kad su se formirale udružene vozačice. Prva, Zdenka Brčić, to sam ja, Anka Špiljak, Mira Nikolić. Automobilske utrke i reliji, to je nešto što je najvažnije
za automobile u gradu Zagrebu i u cijelom svijetu zapravo. Čujte, kad se sjednete za volan, ništa ne mislite, nego samo da budete prvi. Samo da budete prvi. Ja sam to jako željela. Mislila sam da sve znam o vozilu. Svake 3 godine sam menjala novo vozilo da bi vozilo postiglo cilj. Međutim, vozilo ne postiže cilj, nego postiže vozač. A to sam bila, mlada, bila sam nadobudna oko te vožnje, to nisam znala. Nisam mogla nikad prestići Miru Nikolić. Ta Mira Nikolić, ta je sve mogla. Ona je bila redovno nekoliko godina, pa sve do svoje smrti prvak. Prvak one države, prvak ove države. Nažalost, sada prije par godina je umrla. Ona je uzor, ona ima preko 300 pokala za razliku od mene koja imam samo 85. Veliki dio svog djelovanja Autoklub Sveučilište usmjerava na odgajanje mladih vozača i promociju sigurnosti na hrvatskim cestama. I ovo je natjecanje ponudilo odličnu priliku da se pošalju važne poruke o sigurnosti cestovnog prometa. Za službeni dio 5. nagrade AMK Sveučilište održavamo i neke dodatne aktivnosti i u suradnji sa policijom. Pozvali smo naše trenutne kandidate iz autoškole kao i bivše kandidate, sadašnje mlade vozače, da iskušaju vožnju sa takozvanim pijanim naočalama, vozeći ih kroz čunjeve, mjereći im brzinu i da se uvjere kao mladi vozači uz jednu takvu simulaciju što bi značilo, na primjer, voziti pod utjecajem alkohola. Tu smo također provodimo i simulaciju prevrtanja vozila, imamo tu Hakov simulator prevrtanja vozila, ponajviše zbog upozoravanja o pravilnoj upotrebi sigurnosnog pojasa, tako da kandidati koji sjednu taj simulator onda osjete što bi bilo da nisu vezani, a da im se desi prevrtanje vozila. Poslije slijedi jedno druženje, pozvali smo i različite druge autoškole iz čitavog područja grada Zagreba, tako da se svi skupa zabavljamo i educiramo. Klub, znači, od početka ima i autoškolu i automehaničarsku radionicu, no proteklih 6 godina je znatno proširio svoj posao. Od kupnje kamiona 2 za prijevoz vozila i od kupnje 3 automobila za dijagnozu i kvara i popravak vozila na cesti. Pa smo tako isto otvorili trgovačko društvo koje se bavi baš isključivo tim poslovima. A između ostalog moram naglasiti da se klub bavi i u turizmu. Držimo kamp 1 u Filip Jakovu, kamp Jardin, a cilj nam je otvoriti još jedan kamp u Neviđanima na otoku Pašmanu. Upravo su ovakva natjecanja stvorena za sve one koji teže nešto bržoj vožnji, a nudi im se prilika da svoju brzinu i sposobnost upravljanja vozilom pokažu u sigurnim uvjetima. Ocjensko-spretnosne vožnje izvrsna su prilika za ulazak u autosport, a ima i dosta natjecatelja koji se tom disciplinom bave već dugi niz godina. Ovo je jako dobro, jer je ovo bazna disciplina za dalje. Znači, mladi vozači ovdje stječu iskustvo, dobivaju navike kako se ponašati na natjecanjima, od verifikacije, od dolaska u predstart, dolaska na start, i to je jako dobro što, znači, oni, to je baza za buduće sportove, brdo, reli, krug, znači to nas veseli. Imamo i novih sudaca u organizaciji na poligonu, znači radi se polako, mora se obnavljati kadar, vozački, sudački. Ovo je odlična disciplina, ulaznica u automobilizam, zato što je dosta jeftin ulazak, ne morate imati ne znam kako vrhunski spremljen automobil, evo vidjeli ste možda i Cinquecenta, Fiatiće neke koje doslovce možete auto uzeti za dijelove. Ako je ispravan, kočnice rade ručna, treba biti odlična, volan ispravan, možete doći voziti i fantastično je to što mladi prepoznaju ovu disciplinu za nekakav ulazak, za jeftin ulazak u autosporta. Na Prisavlju smo sreli istinsku legendu hrvatskog autosporta. Antun Laušin godinama je bio nepobjediv u tehničkim disciplinama i jedan je od najtrofejnijih automobilista Hrvatske. Kad se tiče takmičenje za početak, vidim da sve štima, da je lepo organizirano, vidim da ima dosta mladih ljudi, ima i još ovih koji su vozili s menom, koji su pokazali ipak malo, da ne velim, zavidnije znanje u odnosu na ove početnike. I ovo kad sam ja vidjel, mislim da je stvarno u redu, čak dobivam volju da bi se vratilo, mislim da sam prestar, pa bolje ne. Pa tko nam onda može bolje objasniti što je potrebno za uspjeh u ovom sportu od legendarnog vozača iz Samobora?
Pa ima dobro složen auto, auto da bude tvrdi, dobri amortizeri, dobre brenzice, dobra ručna, a i dobar dio je u vozaču da u dijeliću sekunde donese pravu odluku da li povlačiti ručnu u kojim u recimo u određenim momentima gdje je to jako, jako bitno i gdje je to ovaj ključni moment za dobar rezultat. A isto tako treba i auto biti dobar koji podnaša šaltanje, da auto ide naprijed, šalta se u rikvers i tako dalje, tako da ima tu ovaj dosta faktora koji odlučuju o rezultatu, ali velim ovi svi, Palijan, Čižmek, Berlić, da ne nabrajam, ima ih koji su već majstori u tome. Recept za uspjeh sada znamo. A tko je bio uspješan na petoj nagradi Akademskog automoto kluba Sveučilište, doznajte nakon kratke stanke. People who know use Valvoline. Karting Arena Zagreb, Zagrebački velesajam, paviljon 35. Karting Arena Zagreb prvi je indoor kartodrom u Hrvatskoj i jedan od najvećih u ovom dijelu Europe. Iskusite kvalitetne i vrhunsko pripremljene gokarte i odlično se zabavite. Organizirajte rođendan za pamćenje, team building ili druženje s prijateljima i pokažite da ste najbrži. Novo u ponudi, karting škola za djecu, individualni treninzi i vođeni od strane stručnog osoblja. Karting Arena Zagreb, Zagrebački velesajam, paviljon 35. Živio jednom jedan neobičan dječak koji je obožavao broj 3. Možda nije bio savršen, ali je imao veliko srce. Želju za avanturom i vjerne prijatelje. Sam je krojio svoju sreću, a najsretniji je bio kada su 3 nova srca zauvijek ušla u njegov život. Radenska. 3 srca. Dok nam kuća izrasta, razmišljamo kako je što bolje zaštititi, oblikovati prema vlastitim željama i potpuno urediti u vlastiti dom. U svemu tome već 100 godina pomaže vam Samoborka za izgradnju i uređenje svakog doma. Ovaj projekt omogućuju vam Uber, Kamgrad i Kreator TV. Peta nagrada Akademskog automoto kluba Sveučilište sastojala se od 5 ispita spretnosti. Vozači moraju savladati vožnju oko čunjeva, okretanje oko istih, vožnju naprijed i unatrag, nagla kretanja i zaustavljanja. Pa ispit je ponavljao se iz godine u godinu, prvu godinu i drugu godinu se mijenjali, nakon toga ostali su isti, tako da naučili smo ih, međutim uvijek dođete nešto iznenadi, pomakne se čunj, samo jedan metar puno znači kad ne vježbaš, nemamo prakse, nemamo gdje trenirati, s obzirom da je opće poznata situacija da automobilizam nije baš nešto dobro došao na poligone, na parkinge. Misle da smo divljaci, ali evo ovdje pozivamo ljude da dođu, da malo vide na koji način se mi ispucavamo, ali na siguran način. Ovo natjecanje otvorenog prvenstva grada Zagreba održano je u 3 različite klase, a one su obilježene različitim karakteristikama automobila.
Ima i zadnji pogonaša, evo naš Marko, inače vrhunski vozač sa Toyoticom, sa autom preko 4 metra, često nam uzima mjeru. Znači, mali autići su u pravilu na ovakvim stazama u prednosti, međutim, ako vozač nije kompatibilan sa autom, ako ne može ga iskoristiti, niti konji, niti dužina, ni ništa ga ne spašava. Vozač i auto moraju biti 100% i onda je siguran rezultat za karetiranje. Vremena svih ispita se zbrajaju i tako dobivamo ukupnog pobjednika generalno i po klasama, a za svako kršenje pravila postavljenog ispita dobiva se vremenska kazna. Već na prvom ispitu u prvi je plan iskočio Krešo Merlić u Fiatu Cinquecentu iz auto i karting kluba Zanatlija. Postavio je najbolje vrijeme i najavio da bi to mogao biti njegov dan. Pa situacija je dobra, počeli smo jako dobro, a vidjet ćemo na kraju kaj će biti. Još ima dosta do kraja, tako da ne znamo još. Konkurencija je dobra kao i uvijek, pa ćemo vidjeti na kraju. Blizu mu je bio sin Dario, a odličnom se vožnjom istaknula i Dalila Delimehić, koja i ove sezone ima velike ambicije u ovoj disciplini. S obzirom da sam još uvijek aktualna prvakinja Hrvatske, nekako bi kao trebalo to zadržati. Pa nadamo se prvom mjestu, trudimo se da je prvo mjesto. Konkurencija je uvijek poželjna, što nas je više to bolje, da pače, što više cura to nam je bolje. Sve više mlađe ekipe, što je ful pohvalno, mi jednostavno težimo tome da nas je što više, da što brojnije budemo, što veća konkurencija, to je nama poticaj. Dalila također vozi Cinquecenta, maleni i okretni automobil koji je jako popularan među natjecateljima tehničkih disciplina. Fiat Cinquecento, već sam par godina s njim, nekako smo se složili, a je on mala klasa, prva klasa. Ocenski slalom, čisto onako. Dobar autić za jednu ženskicu, recimo. Na drugom ispitu ponovno je Merlić imao najbolji rezultat. Po vremenu vožnje brži od njega bio je Hrvoje Čižmek iz autokluba Dugo Selo, ali dobio je i vremensku kaznu od 5 sekundi. Na trećem se ispitu isto dogodilo Čižmekovom klubskom kolegi Giancarlu Ciglaru. Najbolje vrijeme, ali i vremenska kazna. Najbolji rezultat imao je u tom slučaju baš Čižmek, za pola desetinke bolji od Merlića, a ugodno iznenađenje za sve bio je mladi Florian Blažutić, koji je nakon tri ispita držao odlično drugo mjesto u ukupnom poretku, ispred mnogo iskusnijeg i višestrukog prvaka Marka Palijana iz autokluba Dubrava. Uspjeli smo malo tih mladih dovući, tako da eto, bit će svake godine, nadam se, sve više i više natjecatelja. Juri se, vrijeme je odlično, evo to što vidi kamera zabilježi, znači natjecatelji na ovaj način provjeravaju da li su zapamtili ispit. Jurit ćemo 5 ispita, Akademski auto motoklub Sveučilište, inače odličan organizator, volimo se svake godine odazvati, evo mi iz Dugog Sela smo ove godine sa 14 licenciranih natjecatelja i sa 2 amaterska, znači natjecatelja, tako da tjeramo ovu, volimo tradiciju, ovo je sve, pa nama je uvijek odlično. Dražena Meseca, osobu zaduženu za startnu proceduru, pitali smo slušaju li vozači. Pa jesu, evo, to je već stara ekipa, mi se svi znamo već dugi niz godina, ima nekih novih vozača. Znači, dobro je prošlo, lijepo, vrlo dobro vrijeme. Stari vozači su poštivali, kako se zove, norme koje moraju, novi vozači su se isto tako učili u tome. Bilo je sve super, lijepo odrađeno. Na zavidnom nivou. Na završena dva ispita Krešo Merlić se nije dao smesti. Bio je miran, konstantan, ali prebrz i preprecizan za konkurenciju. U zbroju svih rezultata odnio je prvo mjesto za gotovo 10 sekundi ispred najbližeg pratitelja. Evo, organizacija odlična, konkurencija odlična, auto je poslužio, osvojili smo ponovo prvenstvo sveučilišta. Evo, nemamo kaj drugo. Nego zadovoljni smo. Pa bila je borba za zadnjeg kraja, se ne zna nikad. Zadnji ispit može se izgubiti sve. A uglavnom borba je bila, konkurencija je bila. Vidimo, imamo mladih vozača koji se jako dobro voze, koji su konkurentni. I to smo željeli čitavo vrijeme. Ali uglavnom, ipak iskustvo je presudilo, ali to je znak da će iduće trke biti još veća borba. I to je to kaj nam treba. Pobjednik, eto, moj konstantni konkurent Merlić Krešo, izvrsno je vozio, on za ovakvu stazu ipak ima bolji model automobila, manji i lakši, i on je besprekorno vozio, ja sam malo
danas kiksao prva dva ispita, ali na iduća tri sam ipak nadoknadio i došao u vrh. Njihov djed koji je preko 80 godina je bio poznati zagrebački i motociklista, ali i automobilista, nositelj brojnih priznanja, član automoto društva ili auto karting kluba Zanatlija, Merlić, dakle od starog Merlića sin, Krešo je unuk i sin je bio višestruki prvak. Dakle, to je jedna poznata, priznata familija, a Zanatlijaši su inače poznati kao izuzetno dobri vozači disciplina spretnosti. U neka druga davna vremena bili su poznati kao kesizupci koji su nosili kante sonda ondašnjeg popularnog i važnog nacionalnog sutjeska. Naravno, Merlić je bio i pobjednik svoje klase 1 ispred sina Darija te Matije Novosela koji je osvojio treće mjesto te klase. Borba za drugo mjesto generalnog poretka, a samim time i za prvo mjesto klase 3, otišla je na stranu Marka Palijana. Blažutić je napravio neke pogreške na završnim ispitima i zaradio vremensku kaznu, a Palijan je to znao iskoristiti. Konkurencija kroz svih pet trka sam se sa Markom Palijanom borio. Na kraju je ipak presudila moja greška na čunju, ali svaka mu čast ipak. Izvrsno natjecanje, super vrijeme, super organizacija i zadovoljan sam rezultatom usprkos nekim izazovima sa autom koje sam imao jučer. Drugo mjesto ukupnog poretka, prvo mjesto klase i dobar početak sezone u Hrvatskoj. Pa ja sam danas jako zadovoljan, zadnja vožnja peta je bila malo greški, to je bilo koštalo za drugo mjesto, ali sve svemu jako zadovoljan. Blažutić je odnio i nagradu za najboljeg juniora, a iza Palijana i njega treće mjesto klase 3 osvojio je Saša Čaklović. U klasi 2 najbrži je bio Hrvoje Čižmek ispred Petra Blažička i Marija Švaljeka, svi voze za Dugo Selo. U konkurenciji vozačica slavila je Dalila Delimehić ispred Dijane Kuprešak i Sandre Martić. Klupski, pobjeda je pripala Dugom Selu s dva boda više od Zanatlije. Prije svega koristim prigodu pohvaliti Akademski automoto klub Sveučilište, jer je već petu godinu za redom ono što mi s njima kao tehnički realizatori radimo. Oni ispunjavaju sve do zadnjih detalja od početka do kraja priče besprijekorno. Naravno da je interes i ovih 30 vozača koji su nastupili, pa da se ne igramo politike, ali je nastupilo i 5 dama, dakle i to je jedan lijepi postotak. Činjenica da je tih 30 vozača u 5 posebni ispit ili ispita spretnosti vozilo 150 vožnji, a mi nismo imali nijakvih tehničkih problema i sve je odvezano besprijekorno. Mi smo natjecanje počeli i završili u otprilike 4 sata, s tim da smo sat i pol imali pauzu, slaganje ispita i tako dalje. Dakle, sve je išlo izuzetno tečno. Danas je sve prošlo u najboljem toku, organizacijski je sve štimalo, tako da je utrka u najboljem mogućem redu počela. Počeli smo pripremati sve ujutro oko 8 sati, nakon što smo pripremili i startne brojeve, sve za natjecatelje što im je potrebno i skice staza. Započelo je otvorenje utrke, koje sam također i sama otvorila. I natjecatelji su bili spremni za svoje najbrže i najspretnije vožnje. Automobilista, ja veliki aplauz za startni broj 35.
Organizatori su mogli biti vrlo zadovoljni i ponosni na svoju petu nagradu. Sve se odvijalo kako su samo poželjeti mogli, a pohvale su stigle i od onih iskusnijih članova. Ja sam imala sve moguće dužnosti i mogu reći da Auto Moto klub današnji je jako dobro organiziran i mogu samo ga pohvaliti i želim da što više radi upravo na ovakvim akcijama, da okupljam mlade ljude i da ih uče da nije vozilo sve, nego da je sve u njima, u vozačima. Već sam prilaz na ovaj prostor i organizacija koja je vidljiva stvara jedan vrlo ugodan dojam. Dakle, iza nas je došla jedna generacija, što je velikolica Zdenka, koja je slično nama, nadobudna, koja se hoće dokazati, koja hoće nastaviti tu tradiciju koju ovaj klub ima. Zagrebačko sveučilište je jedno od rijetkih koje ima svoj klub koji i danas živi i dobro je da to tako ide. Na svaki način da ovo treba pohvaliti i održati i dalje. Jer ovo što ste sami rekli, dečki pa i cure nauče ovdje ono što u autoškoli neće naučiti, a što će im u životu vrlo dobro doći. Prema tome, nastaviti s tim dalje, omasoviti to, ali ne profanirati. Čestitke svim natjecateljima i organizatorima, a na kraju dana nitko sretniji od onih koji su kućama otišli s trofejima pobjednika. Još jedan podsjetnik na generalni poredak natjecanja. Krešo Merlić iz Auto i Karting kluba Zanatlija, Marko Palijan iz Autokluba Dubrava i Hrvoje Blažutić iz Autokluba Dugo Selo. Čestitamo! Ovaj projekt omogućuju vam Uber, Kamgrad i Kreator TV.